Za početak recite nam, molim vas, kako su vam trenutno običaja? Moja klijentica je trenutno je stabilno, ona je tijekom jučerašnjeg dana potražila pomoć u bolnici i nakon što je kratko hospitalizirana, nakon toga je puštena kući, trenutno se osjeća dobro. Je li dakle razlog zašto ona puštena da se brani sa slobode upravo njena poodmakla dobi ili nešto drugo? Pa ja sam kroz medije vidio špekulacije da je njezina dob zapravo razlog zašto se nije tražio istražni zatvor, ali ja to ne mogu znati obzirom da općinsko državno odvjetništvo u Zagrebu uopće nije tražilo istražni zatvor, mogu samo nagađati koji su to razlozi. Pa vjerojatno je ona dobra bila odluka jer se moglo dogoditi da je slabo dođe dok je u zatvoru, onda bi vjerojatno bilo to neugodna situacija. Hoćete ponoviti, nisam vas. Bila bi neugodna situacija za USKOK-ove istražitelje da se dogodilo da Ana Stavljenić Rukavina doživi tu slabost dok je u pritvoru. U konkretnom slučaju ne postupa uopće USKOK nego općinsko državno odvjetništvo u Zagrebu, ali svakako im vjerojatno ne bi bilo svejedno da je došla kod suca istrage i da je on donio odluku kojom bi je pustio na slobodu. Je li ona iznosila obranu? Ona je aktivno iznosila obranu, porekla je učin svih kaznenih djela, tako da ne mogu vam govoriti o detaljima obzirom da je istraga tajna i da imam za sada samo pouku o pravima, još nismo izvršili uvid u cijeli spis. Je li to doista uskočki predmet po svim svojim karakteristikama? Po svojim karakteristikama nije uskočki predmet obzirom da se ne radi o zločinačkom udruženju temeljem kaznenog zakona. Članka 328 zločinačko udruženje čine najmanje tri osobe. U konkretnom slučaju, kao što vam je poznato, samo su dva okrivljenika ovdje, tako da je to zapravo ispada u nadležnost općinskog državnog odvjetništva u Zagrebu. Gledajte, pitanje iznošenja obrane nema veze sa prijedlogom i odlukom o istražnom zatvoru. Ona je iznosila obranu, aktivno se branila, ali i da se branila na neki drugi način, to nema veze sa prijedlogom za određivanje istražnog zatvora. Ja to ne mogu znati jer prijedloga nije bilo uopće, tako da ne mogu znati koji je razlog, to bi trebalo pitati nekoga u državnom. Kakav je vaš dojam o cijelom ovom postupku koji se događa, eto, mjesecima nakon što su se ti inkriminirani činovi dogodili. Vidimo evo, dakle, prvi slučaj tog podmićivanja dogodio se prije više od godine dana. Kao prvo, u ovom konkretnom slučaju u kojem ja branim gospođu Stavljenić Rukavina nema nikakvog podmićivanja, njoj se stavlja na teret zlouporaba položaja ovlasti, ne spominje se nikakav novac. Ne mogu govoriti o detaljima inkriminacije obzirom da je istraga tajna, ali ono što mogu reći iz svoje perspektive to je da je pouka o pravima i taj činjenični opis na jednim vrlo klimavim nogama gdje se, kao što ste mogli vidjeti u medijima, njoj stavlja na teret da je zajedno sa drugim članovima upravnog vijeća utjecala na izbor trenutnog ravnatelja dječje bolnice Srebrnjak. Međutim, kako drugi iz upravnog vijeća nisu supočinitelji u tom postupku, ne znam kako će općinsko državno odvjetništvo dokazivati krivnju u odnosu na nju i na drugu okrivljenu. Jučer ste rekli da ćete se žaliti na nešto, možete nam reći što ćete se žaliti, na što ide žalba? Kada dođe rješenje o provođenju istrage, onda ćemo uložiti žalbu.